Prvi put od osnivanja župe, dakle u posljednjih 50 godina, u nedjelju 19. jula u svetištu Leopolda Bogdana Mandića služena je mlada misa. Marin Babić, inače rodom iz Komšića, koji je za svećenika zaređen na Petrovdan 29. juna, radost ređenja i stupanja u svećenički red podijelio je sa porodicom, prijateljima, župljanima Maglajske, ali i okolnih župa. Podršku su mu dali i brojni svećenici Žepačkog i drugih dekanata. Inače, ove godine uz Marina za svećenike zaređeno još 10 mladića iz vrh Bosanske nadbiskupije. Ovaj 24-godišnji mladić nije krio koliko je uzbuđen. Pa ne trebam kriti emocije, iskreno jesam uzbuđen jer to nije mala stvar. Nakon 10 godina hoda prema svećeništu, konačno sam došao do cilja, a to je da mogu predstaviti svojoj župnoj zajednici prvu svetu misu i tako podijeliti radost kod oltara, to jest kod stola gospodnjeg, a onda i kod obiteljskog stola nakon misnog slavlja. Marine, odluku da se okreneš svećeničkom pozivu znam da si donio još u osnovnoj školi, mada si želio biti i nešto drugo, je li tako? Da, ja kao dijete sa sela imali smo životinje i moja je želja od prvih mojih riječi bila da ću ja biti veterinar i pomagati životinjama. Dočim s vremenom je se to promijenilo, tako da na kraju 8. razreda, kad su svi odlučivali gdje će koju školu upisati i, kako bi se reklo, onaj prvi termin za upis, pa onda drugi u 8. mjesecu, došli smo na svečanost, to jest na samu proslavu mature, svi su upisali nešto, a ja nisam ništa. Ja sam rekao da ću poći u Sjemenište, tako 2010. godine upisujem Malo Sjemenište i opću gimnaziju u Katoličkom školskom centru Petar Barbarić u Travniku, tamo maturiram 2014. godine, onda upisujem teologiju i 5 godina provodim u Sarajevu na Katoličkom bogoslovnom fakultetu i u bogoslovi, u formaciji za svećenika i 2019. diplomiram na KBF-u, potom ide đakonsko ređenje, onda evo, nemalo, zatim i svećeničko i konačno ovaj dan da slavim svetu misu sa svojim župljanima, a i sa cijelim pukom ovoga kraja. Iza njega je ostalo 9 godina školovanja na Katoličkom školskom centru Petar Barbarić u Travniku, a kasnije na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Sarajevu. Šta su mu donijele ove godine? Obrazovanje kao takvo jest lijepo vrijeme, ali kad kažemo 10 godina obrazovanja, to možda sada zvuči bauk, no to nije. Ja da sam upisao i bilo koji drugi fakultet, bilo koji studij, morao bi završiti neku školu, gimnaziju, nebitno, a onda poslije 5 godina studija, tako da bi kompletirao svoje poučavanje, svoje znanje, da sutra mogu imati studij ili tako reći da mogu nešto raditi. Tako da je ovo sve jednako kao i onim drugim studijima, samo što sam svoj život za vrijeme srednjoškolskog obrazovanja proveo u zajednici, to jest u Sjemeništu, a onda poslije 5 godina u bogosloviji. To je svakako jedno obogaćenje, doći iz nekog kraja i susresti se sa različitim ljudima iz različitih krajeva naše zemlje i zajedno s njima ići naprijed. Od mladih ljudi sa kojima si upisao Katolički školski centar, koliko vas je ukupno stiglo do cilja, zapravo koliko vas je možda evo zaredilo? Pa ovako, možda ću pogriješiti, nadam se da neću. Mislim da nas je u prvoj godini Sjemeništa bilo 16, a od tih 16 sada nas je ove godine zaređeno 6. Moramo znati da je proces školovanja, proces odgoja, jest i proces kad ljudi sazrijevaju, ljudi donose odluke, ljudi se učvršćuju u svojoj odluci ili odluče nešto drugo, to jest uvide da možda i nije to onako kako su oni zamišljali ili očekivali. Da li je na njegovom dosadašnjem putu bilo teških trenutaka i koliko su mladi danas spremni na odricanja? Često puta ljudi pitaju pa je li teško? A ja onda postavim protu pitanje, a šta je u životu lako? Moramo znati, bio to obiteljski život, bio to posvećeni život u redovništvu ili svećeništvu, moramo znati da postoje odricanja. Isto tako i u ovom mom pozivu da ja sutra kao svećenik mogu živjeti u župnoj zajednici i sa župnom zajednicom. Ako ćemo iskreno, ako čovjek traži, uvijek će naći razloga da
kaže da nešto nije za njega ili kontra, to je suprotno tome da kaže da je to za njega, ali moramo znati da ono što volimo jest ono i za što se žrtvujemo. Često puta naš kardinal Puljić kaže, isto tako često puta zna reći, ako zlato valja, valja i za prsten i za kalež. Moramo znati da je danas u cijelom svijetu, pa tako i u ovoj našoj zemlji, pomakao je se taj prag sazrijevanja, tako da ljudi sve kasnije stupaju i u brak i u neko redovničko ili svećeničko zvanje. Moramo isto tako znati da danas mladi su, ako smijem tako reći, na oluji ovoga svijeta, ali mislim da i danas, ne samo pojedini, nego cijeli svi mladi ovoga svijeta itekako jasno govore i snažnu poruku donose u svim svojim odlukama, pa bilo to da se odluče da pođu za obiteljskim životom ili za redovništvom ili svećeništvom. Čemu bi se osim rada u župi volio posvetiti? Pa u ovom trenutku iskreno ne razmišljam još uvijek o tome, ali svakako ono što me čeka jest pastoral starih i nemoćnih osoba, osoba koje su treće životne dobi, koje su možda zaboravljene od svojih najmilijih, koji su nesretnim događanjima ili nečim drugim odlukama ostali i prepušteni sami sebi. S druge strane, isto tako, pastoral mladih, pastoral onih koji su aktivni u župi, sve će to mene očekivati na župi i svi će od mene to očekivati. Sjećam se da si mi rekao da si tokom uskrsnog praktikuma koji si imao na stupu, da te to posebno radovalo, da nekog ostaviš makar sa osmijehom kad odeš od njega. Dakle, puno ti znači i taj razgovor sa ljudima, sa vjernicima, sa župljanima. Moramo znati da je razgovor kao takav obogaćenje za nas same, a isto tako i one kojima smo poslani i kojima idemo. Ne trebamo nikad štediti svoj osmijeh. Oni ljudi koji te susreću danas zavrijeđuju tvoj osmijeh. I stoga ne trebamo im to uskratiti, ne samo ja, nego svi ljudi cijeloga svijeta. A isto tako moram reći da sam bio pomalo tužan kad sam došao na stup, onda je došla i korona. Nažalost, to je pogodilo cijeli svijet, pa nije izostavilo ni našu zemlju, ali mi je bila velika radost, s druge strane, jer smo imali, tako reći, više vremena da se možemo posvetiti ljudima u potrebi, tako da sam zajedno sa župnikom velečasnim Miroslavom Ćavarom imao priliku posjetiti neke vjernike koji su zbog raznih okolnosti ili prikovani za krevet ili prikovani da budu u svojoj kući. Tako da mi je to bila posebna radost da sa jedne strane ona pandemija koja je pogodila svijet, a s druge strane obogaćenje za one koji su u potrebi. Marin se zahvalio svima koji su mu u proteklim godinama bili podrška. Najprije treba reći jedno veliko hvala našem gospodinu koji me i pozvao, koji mi je dao snage da ustrajem evo do cilja, a onda najprije mojoj obitelji koja je cijelo vrijeme bila zajedno sa mnom i uz mene, pa i onim lijepim trenucima i onim manje lijepim trenucima. I s druge strane, cijela župna zajednica, pa i ljudi ovoga kraja na čelu sa svojim župnicima, ali i župnicima koji su prije bili u ovoj župi, evo i sada župnika veličasnog Franje Tomića. Svi su oni bili tu uz mene i tako reći podrška i ohrabrenje da idem naprijed. Župnik Maglajske župe, velečasni Franjo Tomić, sretan je što se u godini kada svetište i župa obilježavaju 50 godina postojanja slavi i mlada misa. Veliki je dan za nas. Evo, kao prvo, 50 godišnjica je kako je župa obnovljena 1970. 2020. Zlatni jubilej, a u tom zlatnom jubileju znamo i počeci župe da su bili vrlo teški, a i značajni, a isto tako i život župe, onaj nemili rat, koliko je zla nanio svima, pa i samoj župnoj zajednici. Tako da župa je na neki način sa umanjenim brojem vjernika, ali vrlo lijepim vjernicima i dobrim vjernicima. A s ponosom u ovom vremenu možemo reći
da je ovo prva mlada misa. Nije prvo duhovno zvanje. Trebala je biti mlada misa i još veličasnog Joze Isebeževića 1999. godine, a zbog poslijeratnih okolnosti koje su se odvijale nije mogla biti ovdje. Zato kažemo da je prva mlada misa ovdje. I kao župnik na to sam zaista i ponosan, zbog toga sam i radostan, a mislim da možemo biti ponosni i radosni svi mi skupa, ne samo vjernici katolici, nego i grad Magaj. Jer već ovo sve ide opet u povijest, ali onu ljepšu stranicu povijesti za koju se i zalažemo i koju želimo da živimo. Aktuelni župnik Magajske župe svom mlađem kolegi je savjetovao. Svako zvanje se rađa u obitelji. Ono što je i dar Božji, ali ono se rađa i u obitelji od početka. A vi vrlo dobro znate današnje obitelji kako žive. Pa evo, u ostalom, počnite i od sebe. Imate li vi vremena za svoju djecu? Nemate. Jer vi morate na svoj posao ovamo. Djeca su ostala kući kod djeda, kod bake ili u vrtićima, jaslicama, ne znam ni ja. Tako da vlastiti roditelji najmanje odgajaju djecu. I onda to je jedna stvarnost gdje današnje mlađe generacije, pa usuđujem se reći, nemaju to odgojnu crtu u sebi kao što su imale starije generacije kad je obitelj bila na okupu, bar sa jednim roditeljom koji je stalno bio u kući. Sve su to posljedice na neki način i života i vremena. Prije su se, evo uzmite samo primjer, momci i djevojke ženili i udavali od 18 godina i bili duhovno i psihički zreli za brak. A danas, gledajte, pa nije u 30. godini zreo kao što je prije bilo u 20. A ovdje kad je u pitanju svećenički poziv, mi zaista kažemo da je to dar Božji. Ali Bogu trebaju suradnici. Tu su i roditelji, svakako. I u 25. godini, evo, prepuštaju se nakon školovanja i provjera, prepuštaju se primanju sakramenta svećeničkog reda i idu aktivno u službu prema odredbama mjesnog ordinarija. Šta mu vi možete savjetovati sa nekog svog iskustva svećeničkog poziva? Što biste vi rekli veličasnom Babiću? Uzor mu može biti samo Isus Krist, da se žrtvuje za narod, a što god negativno primijeti na ostalim duhovnim zvanjima, da kaže ja tako neću. A ako je netko dobar, neka kaže pa zašto i ja ne bi bio. Jer samo tako naće zadovoljstvo u životu ako bude živio vjerujući Bogu za brata čovjeka živjeti. Inače, samo misno slavlje predvodio je velečasni Marin Babić, kumu je bio velečasni Marko Šimić, a propovjednik velečasni Jakov Kajnić. Upravo njih dvojica bili su mu duhovni pratioci tokom školovanja. Inače, prema dekretu, Marin sa službom ostaje u župi Stup, gdje je obavljao uskrsni praktikum. Gdje će dalje, ne zna, ali poštovaće svaku odluku Vrhbosanske nadbiskupije.